Lijepi pozdrav iz slagalice. Evo nas u skoro sredini prosinca, idealno vrijeme za zapravo zadnji čas za razmišljanje o vašem blagdanu, blagdanskoj večeri, ručku, svim ostalim stvarima koje će vas ili razveseliti ili dodatno istresirati. Pa evo još jednog podsjetnika na materijale koji vam mogu pri tome pomoći. Dakle, ajmo se koncentrirati na pripreme na vrijeme. Ajdemo vidjeti tko nam može u tome pomoći, sa kojim zaduženjima, vježbajmo i delegiranje. I ono najvažnije, da bi sve bilo spremno za Badnjak, na Božić, imajmo sve u kući na vrijeme. Prema tome razmislite danas ili tokom ovog tjedna već i o kuhanju, i o nabavci, i o jelovniku, i o čišćenju i pomognite si sa materijalima koje sam za vas pripremila upravo za tu namjenu. Lijepi pozdrav iz slagalice!